Ja sam Tark Rizvanović, diplomirani industrijski dizajner. Diplomirao produkt dizajn na Akademiji likovnih umjetnosti u Sarajevu 2015. godine. Tarik je definitivno jedan od naših izvanrednih studenata. Van onih nastavnih okvira imaju milion pitanja za probleme kojima se trenutno bavio, tako da ga percipiram kao jednu osobu koja je totalno svoju energiju u toku studija, vjerojatno i sada usmjerila na taj kreativni rad, što je na kraju rezultiralo jednom nagradom ispred Akademije likovnih umjetnosti. Nagrada Alija Kučkalić je, pa recimo, najvažnija nagrada na Akademiji likovnih umjetnosti. Sarajevo, ona se dodjeljuje svake godine za najboljeg studenta generacije. Ja sam dobio tu nagradu 2014. godine za projekat malog električnog automobila koji sam radio u sklopu predmeta industrijsko oblikovanje 3. Moja suradnja sa Raiffeisen bankom je počela 2015. godine kada sam kao dobitnik nagrade Alija Kučkalić izlagao u Raiffeisen galeriji. Osim toga, Raiffeisen banka nam je omogućila i znatnu novčanu pomoć. Međutim, puno bitnija je pomoć u smislu promocije koju smo mi imali kada smo izlagali u ovoj galeriji. Izložba je trajala nekih 2 mjeseca i za ti 2 mjeseca dobio sam zaista mnogo poziva od ljudi koji su zainteresovani da rade neki vid projekata sa mnom. Tako da je to puno značajnija pomoć za mene kao i za druge umjetnike koji su ovdje izlagali nego bilo kakva novčana pomoć.